U ovom videu saznajte sve o novom mogućem pojačanju u redovima Hajduka. Riječ je o mladom poletnom napadaču koji briljira u njemačkoj Bundesligi. Njegov otac Kristijan potvrdio je glasine i rekao kako bi volio najradije da nastavi karijeru u njemačkoj Bundesligi koji prenosimo u cijelosti. Zvali su nas, ali nismo ništa dogovorili. Prerano je za bilo kakve dogovore. Roberta su svojevremeno zvali da igra za reprezentaciju hrvatske dijaspore. Meni to nije bilo to jer to nije državna vrsta. Rekao sam mu da radije igra za pravu reprezentaciju. Neka se izbori za mjesto u momčadi države koja ima preko 80 milijuna stanovnika. Ramšak je s reprezentacijom Njemačke osvojio i Euro ove godine. Pobijedili su Francuze na penale, a on je s 4 pogotka bio najbolji strijelac turnira. Osim toga, Ramšak je izrazio želju da dođe u Hajduk, rekao je kako vidi da igrači koji dođu izvana se brzo snađu u HNL-u i Hajduku. Slovenci su također upoznati s kvalitetama ovog mladog igrača i vjerovatno će i oni krenuti u borbu za njega. Što vi mislite o ovome i smatrate li da bi mogući dolazak njega bio pun pogodak i smatrate li da bi Hajduk sa njim mogao stvoriti još jednog wunderkinda?